I pozdrav ljudi, evo naš još jednom tutorijalu, a ovo će biti uvod u Hrvatski Gameri channel, znači kanal se zove Hrvatski Gameri. Znači snimat ćemo gameplay, Minecraft i Call of Duty, multiplayer, to ću ja snimati. Sad snima nas 4, ja, Karl, Tommy i Borna. Znači nas uvijek 4, ali znači svi 4 snimamo, pa će oni možda neke druge igrice. Znači snimanje je važno događaj za kanal, na primjer dogodilo se to i to i ne znam. Onda pitanja i odgovori na kanalu i to će biti. I zadnje sub, com, like and share. Ako želite, ako vam se sviđamo, pa nas želite pratiti, tako dalje. I ovo je bio kratak uvod u kanal. Hvala vam na gledanju i doviđenja.